U čast blagdana Velike Gospe i zaštitnika Klisa Svetoga Roka večeras je tradicionalno u ovoj prekrasnoj crkvi uznesenja Blažene Djevice Marije održan tradicionalni koncert kliških umjetnika. Tko nam je sve nastupio? Nastupali su dakle večeras, kao što ste i rekli, tradicionalno kliški glazbeni umjetnici zajedno sa svojim gostima. Tako smo imali priliku čuti dvije sopranistice, dakle Branku Pleštinu Stanić i Idu Bilić-Katić, tenora Špira Bobana, basa Božu Župića, Mirka Jankova na orguljama i na klaviru Marina Limića. Dakle, to je jedna prava dobitna kombinacija uoči blagdana Velike Gospe, koja je naravno svima nama pri srcu i u srcu, ali i blagdana zaštitnika, nebeskog zaštitnika općine Klis Svetoga Roka. Inače, tradicija ovdje u Klisu na ovom koncertu, dio se pjeva na koru, a dio pred oltarom. U svakom slučaju, mislim da je publika uživala bilo na koru ili ovdje ispred, nekako više volimo vidjeti umjetnike kad ih gledamo, ali ovo je ipak jedan poseban doživljaj i poseban događaj, tako da mislim da su doista svi koji su došli večeras uživali u koncertu. Večeras ovaj koncert ima posebnu emotivnu vrijednost za vas. Naime, osim što smo slavili našu Gospu, vi slavite i 30 godina vašeg umjetničkog rada. Da, 30 godina nije mala stvar. Nije mala stvar, neko je rekao od starih pjevača iskusnih da 10 godina u operi, da je to već nešto prilično znači. A 30, da sam samo 30 godina putovao, bilo je posla, a kamoli što je tu bilo dosta uloga i dosta posla, ali hvala Bogu, zaokružena je ta obljetnica. Pjevali ste na mnogim svjetskim pozornicama, međutim ja vjerujem ovdje doma je ipak nekako posebno. Pa možda to zvuči sada nekako neuvjerljivo, ali neću reći da je trema sada u svom mjestu, ali odgovornost najveća, nekako se to uvuče u pjevača, u mene se to uvuče, ovi ljudi nas znaju i mi, a i ostali, primijetio sam i ostali mlađe kolege, oni to daju od sebe i u samoj pripremi koncerta, oni se tako odgovorno pripremaju, a iskusni su, znači ima tu nešto da u svom mjestu treba se uvijek izdava pokazati. Što ste nam sve večeras pjevali? Pa večera smo imali dobar odabir, imali smo jedan dio programa koji je bio uz orgulje, kolegica Pleština i Ida kolegica, koje su bile fokusirane uz orgulje, a kolega Božo Župić i ja smo imali program koji smo imali uz klavijature. Tako da vjerujem da su ljudi, ovi koji svi dolaze, su dobri poznavaoci glazbe, tako da su, evo, svojim aplauzom su potvrdili da im je bilo dobro. Večeras su kliški umjetnici imali i svoga gosta i to odakle nego iz susjednog grada Sinja. Kako je večeras bilo i što ste nam večeras pjevali? Zaista bilo je lijepo. Evo danas je malo palo kišice pa je hladnije i odmah je ugodnije pjevati. Inače ovdje u Klisu ugodno pjevat. Nije mi prvi put, već sam ovdje nekoliko puta nastupio. Drago mi je što sam gost mojim dragim prijateljima, kolegama iz kazališta Branki i Špiru. Pjevao sam kompoziciju Ave Maria, normalno sakralni program, Ario Zakarije, koja je također pregira molitva. I na kraju sam pjevao Domovini ljubavi, jer ništa nema ljepše i draže od ljubavi i domovine. Crkva je prekrasna, akustična, a hvala Bogu imamo dobrom Bogom dane glasove i oni nisu štedili ni pljesak, a nadam se da su bili zadovoljni, a po pljesku rekao bi da jesu.